Dakle, prošli puta smo došli do Bernoullijeve jednadžbe i vidjeli smo pokus sa ping-pong lopticom gdje smo pokazali da je tlak sa strane gdje postoji veća brzina fluida manji nego s druge strane. Tako da imamo jednu rezultantnu silu koja vraća kuglicu natrag. Sad ćemo malo detaljnije pogledati definicije strujnice i način na koji možemo verificirati ponašanje fluida oko objekta, oko tijela, s obzirom na promatrani presjek i mjesto na strujnicama gdje ocjenjujemo odnos između brzine i tlaka. To je bitno za bilo kakav proračun. Prošli puta kad smo radili onaj pokus sa dva papira koje su se zbližavali kad smo puhnuli među njih, smo implicitno gledali koliki će iznos biti relativnih brzina izvan i unutar papira. Drugim riječima, mi ćemo promatrati presjeke na kojima ćemo moći dobro definirati brzine i tlakove. Da bismo to mogli, mi ćemo uvesti dvije formalne definicije. Jedna je definicija strujnica. Dakle, strujnica je zamišljena linija u fluidu čija tangenta u svakoj točki pokazuje smjer brzine, kao na primjer ovdje. Međutim, mi možemo verificirati stvarnu brzinu uzduž takvih strujnica za realne čestice fluida i u tom slučaju da bismo dobili dobar fizikalni opis našeg fluida i ono što nam može koristiti za izračunavanje problema, mi moramo gledati što se fizikalno događa sa masom fluida s obzirom na brzinu fluida. I kad ovdje, na primjer, gledamo protok fluida, onda je očito da u jednakim vremenskim razmacima mora proći jednaka masa kroz taj suženi dio kao i ovdje kroz prošireni dio. I dakle, možemo promatrati jednaku masu u ova dva položaja u jednakim vremenskim odsječcima delta t. Mi vidimo da masu delta m1 možemo izraziti kao umnožak površine baze puta visina puta gustoća tekućine na tom mjestu. Visinu možemo uz pomoć brzine fluida izraziti kao V1 puta delta T. Na sličan način možemo ovdje dobiti delta M kao masu, kao umnožak od S2 i V2 delta T puta rho, dakle volumen puta gustoća. Kada izjednačimo ove dvije mase po zakonu o očuvanju masa kroz jedan i kroz drugi presjek, u jednakom vremenu, nakon što pokratimo delta t lijevo i desno, dobit ćemo ovakvu jednadžbu koju nazivamo jednadžbom kontinuiteta. Ukoliko je rho 1 jednako rho 2, to jest ukoliko se radi o nestlačivoj tekućini, onda ćemo dobiti još jednostavniju formulu ovdje. I sad, iz toga možemo zaključiti da što se tiče strujnica, dakle zamišljenih linija koje smo ovdje naznačili, je po zakonu o očuvanju mase, očito ovdje veća brzina nego ovdje zbog toga jer manji presjek mora značiti veću brzinu, veći presjek manju brzinu po jednadžbi kontinuiteta. Drugim riječima, mi povezujemo gustoću strujnica sa brzinom i gustoća strujnica u smislu blizine strujnica nam opisuje vizuelno brzinu fluida na pojedinom mjestu. Dakle, ovdje vidite da je gustoća strujnica manja jer su strujnice daleko jedna od druge, a ovdje je veća jer su strujnice bliže jedna drugoj. To znači ovdje je veća brzina, ovdje je manja brzina. I sada kad promatramo Bernoullijevu jednadžbu, onda mi vidimo da to što smo prošli puta izveli, da Bernoullijeva jednadžba vrijedi uzduž strujnica, zahtijeva još i dobru primjenu te jednadžbe. Naime, mi ako uspoređujemo strujnice recimo ovdje i ovdje, mi ne dobivamo nikakav zaključak o ponašanju brzina fluida s obzirom na tlak. Međutim, ako uspoređujemo ovaj presjek sa ovim presjekom, onda vidimo da je direktno ovdje uzduž ovakve strujnice vezan tlak uz brzinu na ta dva mjesta. Naime, ako ovaj uži presjek označimo sa 1, širi sa 2, onda ćemo moći napisati našu jednadžbu, nekakav vanjski atmosferski tlak, koji možda ovdje uopće ne igra neku ulogu, ovisno o tome koja je fizikalna situacija, plus rho V1 na kvadrat kroz 2, plus nekakav
hidrostatički tlak rho gh, što mora biti jednako, opet nekakav vanjski tlak, rho v2 na kvadrat kroz 2 plus rho gh. U principu ovdje imamo 1, a ovdje imamo 2, ali mi možemo to i tako napraviti da eliminiramo u bitnom utjecaj promatrajući pogodnu strujnicu od H1 i H2, možemo pretpostaviti da je iznad strujnice jednaka količina fluida i u tom slučaju imamo rezultat da je H1 otprilike jednako H2. To će se pokratiti. P0, P0 će biti vanjski tlak jednak. I onda vidimo da još trebamo ovdje imati mogućnost da dobijemo tlak unutar samog fluida po Bernoullijevoj jednadžbi koji će biti P1 u ovom dijelu i P2 u ovom dijelu. Dakle, recimo mi promatramo jednu strujnicu koja će ovdje imati H1 otprilike jednak H2 i to ovaj položaj s obzirom na ovaj položaj. Na taj način vidimo da za veću brzinu moramo imati manji tlak, za manju brzinu moramo imati veći tlak da bi prema ovoj našoj konstrukciji taj odnos bio zadovoljen. Dakle, ovdje ćemo imati veći tlak, ovdje ćemo imati manji tlak. Sljedeći primjer će se sastojati od posude koja na dnu ima otvor, gdje možemo imati strujnicu od površine do otvora. Ovdje ćemo imati neku visinu h. I sad mi na svakom dijelu ove strujnice imamo nekakav odnos tlakova vanjskih, unutrašnjih, hidrostatičkih i dinamičkih, no ako hoćemo izračunati kolika je brzina istjecanja tekućine odavde, mi moramo odabrati dva relevantna položaja da možemo iskoristiti i hidrostatski tlak i dinamički i to promatrati strujnicu u ovom području. Zašto? Zato jer će onda hidrostatski tlak rho gh ovdje biti relevantan za ovaj dio, ovu točku na strujnici, a ovaj tlak koji neće imati hidrostatski dio, već samo dinamički, će biti relevantan za izlaznu točku. Ovdje ćemo pretpostaviti da je brzina zbog ukupne mase fluida puno manja, pa ćemo je aproksimirati sa nultom brzinom. Dakle, imat ćemo vanjski tlak P0, koji će biti jednak ovom ovdje vanjskom tlaku, plus rho gh, hidrostatički tlak, plus rho v koji će biti otprilike jednak nuli, dakle nula na kvadrat kroz 2, će biti jednak s druge strane P0, opet atmosferski vanjski tlak, jednak onom tamo. Ovdje više nećemo imati hidrostatski tlak, dakle to će biti nula i imat ćemo rho v kvadrat pol. Mi vidimo da će v biti drugi korijen iz 2gh, što je isto kao i kod slobodnog pada. Kod slobodnog pada sa visine h mi smo imali da je v bilo g puta t. Isto tako smo imali da je h bilo jedna polovina gt kvadrat. To znači t kvadrat je 2h kroz g. V kvadrat će biti gt na kvadrat, što znači 2gh. Dakle, imat ćemo v jednako drugi korijen iz 2gh, što znači da ako preusmjerimo naš otvor na dnu posude, onda će idealno tekućina doći do početnog nivoa u posudi, iako u realnosti, naravno, zbog unutrašnjeg trenja to neće biti postignuto. Promatranjem ponašanja fluida oko objekata možemo zaključiti kako će se fluid gibati oko objekata i kako će kroz to silu ispoljiti prema objektima, odnosno na koji način će se objekti u fluidu gibati kao rezultat takvog ponašanja fluida i distribuiranja brzina i tlakova u njemu. Kad primijenimo ovo što smo do sad rekli, mi vidimo općenito da kad god prepoznamo gušće strujnice u nekom strujenju, da to znači područje veće brzine i manjeg tlaka, a kad prepoznamo rjeđe strujnice s obzirom na te gušće, on to znači područje manje brzine i većeg tlaka. Ako promotrimo jedan tipični primjer strujanja oko pločice, onda vidimo da ćemo dobiti strujanje sa gornje strane koje je puno gušće kada još nagnemo ovu pločicu, nego s donje strane, što znači da ćemo imati tlak sa gornje strane koji će pločicu koja nije u
horizontalnom položaju, vući u horizontalni položaj. Zbog toga jer će se kad dođe u horizontalni položaj, ako se bude okrenula na drugu stranu, suprotna sila djelovati na suprotan kraj pločice. Dakle, ravnotežni položaj pločice će biti okomit na glavni smjer trujenja tekućine. Kad se strujanje stabilizira. I tu vidimo da postoji jedna sila koja djeluje na pločicu. Dakle, ovdje u smislu zakretanja u horizontalni položaj, s druge strane isto tako. E sad, da bismo prikazali konkretnu distribuciju ovakvih strujnica, mi imamo jedan aparat koji se zove Hele-Shov aparat. Dakle, Hele-Shov uređaj. U kojem ćemo imati distribuciju strujnica reprezentiranu pomoću mlazeva vode dvije različite boje. Jedan mlaz će biti obična voda prozirna, a drugi će biti voda pomiješana sa tintom. Tako da ćemo imati sljedeći filter. U svaku drugu pukotinu ćemo ulijevati vodu prozirnu, a u svaku prvu tintu. Dakle, mi ćemo imati strujnice reprezentirane plavim mlazovima, između kojih će biti prozirni mlazovi. Dakle, mi ćemo vidjeti de facto samo plave strujnice, koje će onda opisati ne samo ovaj položaj, iako ćemo pokazati i njega, nego i još dva druga oblika tijela oko kojih će se distribuirati fluid, a to je cilindar i avionsko krilo. Prije toga ću još reći da ćemo se mi zadržati na stacionarnom toku, kojeg smo isto tako prošli puta spomenuli, a koji je vezan uz definiciju strujnica i koji se sastoji u tome da mi eksplicitno ovdje koristimo Eulerov pristup prolaska tekućine kroz odabrani volumen. Dakle, to što smo napominjali da će na nekom mjestu biti određena brzina vezana uz strujnicu, to se ovdje definira kao tok gdje je kroz neki volumen brzina fluida uvijek jednaka. Drugim riječima, da se derivacija brzine po vremenu ne mijenja, parcijalna derivacija po vremenu, vi trebate uzeti u obzir da mi kod fluida imamo četiri varijable, x, y, z i t. Dakle, parcijalna derivacija po vremenu još uvijek ostavlja mogućnosti da se brzina mijenja u prostornim koordinatama, dakle po x, y i z. I ako je ona u nekom položaju strujnice konstantna, dakle na tom mjestu fluid uvijek ima jednaku brzinu, to još ne znači da će u pojedinim smjerovima ta brzina biti konstanta. Ali ono što je bitno, to je da mi možemo, s obzirom na strujnice koje imamo, prebaciti problem određivanja brzine sa onog načina kojeg smo imali kod čestica i tijela u mehanici čestica i mehanici krutih tijela, gdje smo promatrali brzinu čestice u određenom trenutku u određenom položaju, na promatranje gustoće strujnica koja će nam dati brzinu. Dakle, mi nikada nećemo mjeriti brzinu čestica fluida, već ćemo uvijek promatrati gustoću strujnica u nekom ovakvom prikazu. Sad ćemo pogledati kako to sve skupa izgleda u projekciji Hele-Shov uređaja. Hele-Shov aparat je posebno pogodan za komparaciju ta dva pristupa. Naime, kad mi u početku pustimo tintu kroz naše otvore, onda ćemo moći pratiti
mlazeve od početka, od stvaranja. I tada ćemo vidjeti razliku brzina kao razliku fronte, brzine fronte svake od strujnica, to je svakog od mlaza. Ali kad se jedan puta ta slika stabilizira, onda ćemo preći na promatranje distribucije, odnosno gustoće strujnica relativno jedno s obzirom na drugo. Dakle, kao što vidite sada, sve strujnice imaju jednaku brzinu V, manje više, s obzirom na konstrukciju, jer nema prepreke, one se sve jednakom brzinom gibaju prema dolje. Sad ćemo to usporediti sa situacijom kada između ove dvije ploče stavimo cilindar, koji će de facto biti jedna pločica u obliku cilindra, koju će trenje držati u sredini ove posude, dakle, u sredini ekrana. Sad se slika poremetila, ali mi ćemo ponovno naliti vodu i tintu s jedne i s druge strane. I sad pogledajte, kada dođu fronte novih mlazeva, u početku imaju praktički svi jednake brzine, a ove će biti zakočene s obzirom na ove ovdje, međutim, vrlo brzo ćete vidjeti veću brzinu i to kako unutrašnje strujnice sustižu ove vanjske i po zakonu o očuvanju mase na kraju će imati jednaku brzinu sve zajedno kao što su imali na početku, dakle na ulazu i na izlazu iz posude. E sad, nakon što se stacionarni tok stabilizirao i uspostavio, mi vidimo brzine čestica jedino na temelju distribucije strujnica. I onda, budući da su strujnice gušće nego ovdje, znamo da su brzine veće s jedne i s druge strane nego u području iznad ili ispod diska, to jest prije i poslije dolaska fluida do diska. Ujedno to znači da ćemo imati područje nižeg tlaka i lijevo i desno koje, ako zamislimo taj cilindar kao pomičan, će biti ravnoteži. Dakle, područje nižeg tlaka će davati silu lijevo i desno koje će biti međusobno jednake. Nećemo imati nikakvu ukupnu silu lijevo i desno, nego za realan fluid sa trenjem samo od napred. Sad ćemo staviti pločicu pod određenim kutem, koja će nam dati distribuciju strujnica kao što smo vidjeli na prethodnom slajdu. I tu ćemo vidjeti silu koja bi dovela kod pločice koja bi bila slobodna i učvršćena u centru samo do zakretanja. Ovdje ćemo međutim samo moći vidjeti distribuciju strujnica takvu da će gustoća strujnica biti na tom mjestu na kojem bi postojala sila veća. Vidite, tu su strujnice gušće nego ovdje. Vidite, ovdje su strujnice gušće i ovdje su strujnice gušće nego ovdje i ovdje. Dakle, postojat će sila u ovom smjeru i u ovom smjeru, koja će zakretati cijelu pločicu u horizontalni položaj. Kada pređe horizontalni položaj pločica, onda će se dogoditi upravo simetrično suprotno, što će na kraju rezultirati stabiliziranjem pločice u horizontalnom smjeru. To je opet ono što vjerojatno ne biste očekivali iz svakodnevnog iskustva, a predstavlja optimalan položaj takvog tijela u struji fluida, za razliku od minimalnog otpora koje bi imao takvo tijelo kad bi smo ga orijentirali paralelno sa smjerom strujnica tekućine. I sad ćemo promatrati takozvano avionsko krilo, to jest jedan nesimetrični objekt koji će već po samom imenu označavati
upotrebu u tehnologiji gibanja kroz fluid, konkretno aviona i brodova. No isto tako su moguće i mnoge druge tehnološke primjene u raznim uređajima. Ono što će ovdje biti bitno je to što ćemo imati rezultantnu silu u jednom smjeru okomitom na smjer strujnica. Dakle, vi već vidite da će ovdje gore strujnice biti gušće, dakle imat ćemo veću brzinu nego s druge strane i imat ćemo podtlak, dakle silu u tom smjeru. Ovdje brzine nisu bitno bile različite, ali je očito da su u ovom dijelu strujnice gušće, to je bliže jedno drugom nego u ovom. To znači da ćemo ovdje imati veću brzinu fluida, manji tlak nego ovdje, dakle nego s donje strane krila, gdje ćemo imati manju brzinu i veći tlak. Prema tome imat ćemo rezultantnu silu u smjeru na desno, odnosno kod realnog avionskog ili brodskog krila prema gore. To bismo još sada mogli simulirati ponašanje tekućine u slučaju suženja, ali to je jednostavna ekstrapolacija onoga što smo već imali ovdje u cijevi. Dakle, kad sad zamislimo da stavimo dva objekta, hoćemo? Može. Kad stavimo dva objekta koji će suziti prostor kroz koji fluid može proći, onda ćemo vidjeti ponašanje je ekvivalentno onom kojeg smo imali kad smo promatrali numerički tlak u raznim dijelovima cijevi kroz koje je proticao fluid. Dobro, ovo je mali artefakt izvana kojeg ćemo zanemariti, jer ga se trenutačno ne može dobro očistiti zbog položaja. I vidite ovdje veću gustoću nego ovdje. Dakle, i unutar same cijevi će postojati različita distribucija brzina kod suženja. Dakle, imat ćemo različite tlakove uzduž pojedinih strujnica unutar takvih struženja. Dakle, usporedite gustoće ovdje, ovdje, usporenje u ovom dijelu i podsjetimo se da je to s jedne strane posljedica Bernoullijeve jednadžbe, s druge strane zakona o očuvanju mase prilikom prolaska. I sad, što se tiče izvoda Bernoullijeve jednadžbe, mi smo prošli puta jednostavno rekli da ćemo pomnožiti ovaj cijeli izraz kojeg smo dobili sa V, da bismo dobili Bernoullijevu jednadžbu uzduž strojnica. Mi vidimo da smo u drugom Newtonovom zakonu zbog specifičnog oblika kojeg smo dobili se mogli riješiti ovog člana koji, ko što ćemo kasnije vidjeti, de facto znači rotaciju fluida. Dakle, time smo eliminirali rotaciju fluida, gledali smo samo laminarno strujanje i budući da je nakon množenja sa V ovaj član bio jednak nuli, jer svaki vektor, vektorski množen s nekim drugim vektorom je
okomit na sebe i time smo umnožak između VA i VA x nabla x v sveli na nulu, dakle eliminirali. Nakon toga smo pretpostavili da je gustoća konstantna, dakle da je fluid inkompresibilan i mogli smo uvesti jednu polovinu ro pod nablu. S druge strane smo ovdje uveli ro isto tako pod nablu. I na kraju smo mogli napisati ovaj član i ovaj član zajedno pod nablom, množen sa veom. Ovaj član je umro. Ovaj član ovdje je bio množen sa veom, ali on je također bio jednak nuli po pretpostavci stacionarnog toka. Dakle, dobili smo da je ovaj kompletni izraz jednak nuli, pri čemu onda V više ne igra nikakvu ulogu, zbog toga jer je V proizvoljan. On ne može biti jednak nuli. Prema tome, nabla od ovog izraza je morala biti jednaka nuli i to znači da je ovaj cijeli izraz bio konstantan. No, kako smo mi dobili ovakav oblik iz ovoga, to je onda prikazano na ovom slajdu, koji izgleda malo neprijateljski prema vama, ali nije, zbog toga jer kad mi pogledamo ovaj izraz, ovdje on se svodi na uobičajeno vektorsko množenje. V je Vx i plus Vy j plus Vz k. Nabla x v je prema tome i delta po delta x plus j delta po delta y plus k delta po delta z x v x i plus v y j plus v z k. I sad mi vidimo j x k će nam dati i k x j će nam dati minus i. Prema tome mi ne trebamo sve ove članove gledati, nego samo one koji su vezani, na primjer, uz i. Ili one koji će nam poslije dati i. Promotrimo prvo, recimo, samo članove koji će nam dati ovdje i. To je ovaj član i ovaj član. On će nam dati plus i. Ovaj član i ovaj član će nam dati minus i. Dakle, kad promatramo, na primjer, samo drugi i treći član tamo, onda ćemo dobiti j x k delta v z po delta y. I tako dalje. Sad ovdje to onda možemo napisati kao i delta v z po delta y. Sada to množimo sa v-om ovdje i ponovno iteriramo cijelu proceduru. Kada to eksplicitno napravimo, onda ćemo dobiti ovakav izraz u zagradi uz i. Iz njega možemo direktno napisati ovaj drugi izraz samo cirkularnom substitucijom varijabli. Tako da x promijenimo u y, y u z, a z u x. I vidite, ovaj izraz ovdje je vy delta vy po delta x i kada y promijenimo u z kao ovdje, onda ćemo dobiti ovdje vz, ovdje ćemo dobiti vy koji prelazi u vz, dakle y prelazi u z, y prelazi u z, x prelazi u y. Ovdje x prelazi u y prelazi u z i tako dalje. Ovdje z prelazi u x i tako dalje. Dakle, trebate računati samo ovaj član. Sada naša ideja je da dobijemo ovaj član na kraju, to jest da dobijemo derivaciju brzine na kvadrat. I kad pogledamo dva člana koje ćemo dobiti odavdje, koje se mogu napisati ovako, onda vidimo da je to vy na kvadrat plus vz na kvadrat što derivira delta po delta x. Fali nam dakle x komponenta, nju dodamo i oduzmemo. To je trik, ne, jer ovo ovdje je očito jednako ovom tu. Dakle, to dodamo i oduzmemo, imamo kompletan član derivacije vektora na kvadrat brzine po x. Ovdje po y, ovdje po z. Dakle, to, to i to. To sve skupa daje ovaj izraz. Ova druga tri člana u tri zagrade će nam dati x, y i z komponentu drugog izraza kojeg smo dobili u izvodu Bernoullijeve jednadžbe. Ovo je tek toliko da malo budete kod kuće ili, kak se to kaže, doma sa računanjem parcijalnih derivacija, jer će nam to trebati. Ono što je bitno, to je da fizikalno možemo razumjeti smisao ovakvih izraza, jer ćemo vidjeti da će, na primjer, pojedini kompaktni izrazi ovih vrsta značiti rotaciju, očuvanju količine gibanja,
očuvanje energije ovisno o tome što promatramo. Naprimjer, kad smo gledali Bernoullijevu jednadžbu, u slučaju istjecanja tekućine kroz otvor, usporedili smo to sa slobodnim padom. Vi se sjećate da je kod slobodnog pada moguće bilo izračunati brzinu pada sa visine A tako što smo izjednačili potencijalnu i kinetičku energiju. Dakle, pri tome smo imali zakon o očuvanju energije. I Bernoullijeva jednadžba je također zakon o očuvanju energije, jer ima te iste komponente, kinetičku i potencijalnu energiju, i izjednačenje izraza na jednoj i na drugoj strani, odnosno uzduž strujnice, nije ništa drugo nego zakon o očuvanju energije. Pauza. Ovdje imamo još jedan primjer Bernoullijeve jednadžbe. U ovoj posudi je tekućina i sa staklenom cijevi, gumenom cijevi, povezana je sa ovakvom cijevi kroz koju ćemo pustiti struju zraka, a ova cijev u presjeku ima ovakav oblik sa izvodom na jednoj strani koja se onda nastavlja sa gumenim crijevom. Zrak će strujiti u ovom smjeru i kao rezultat ćemo dobiti tlak koji je manji od atmosferskog tlaka svuda okolo, pa dakle i iznad posude u kojoj je tekućina. Kao rezultat ćemo dobiti podizanje nivoa tekućine zbog toga što će tlak P0, koji je također ovdje iznad tekućine, biti veći od P koji ćemo dobiti ovdje unutra. Dakle, kao što vidimo, tlak je bitno niži nego okolni atmosferski tlak. Samo Bernoullijevu jednadžbu možemo napisati uzduž neke strujnice, recimo ove ovdje. Ovdje recimo kao P plus rho v kvadrat pol kroz 2. Rho v kvadrat pol da je jednako nekoj vrijednosti ovdje, gdje možemo malo pretjerati pa napisati da je brzina već nula s obzirom na okolni zrak i onda napisati to kao P0, atmosferski tlak, plus nula. I sad mi vidimo da ovaj tlak mora biti manji od atmosferskog tlaka okolo, jer ovo svakako mora biti veće od nule.